imamo i godine, dakle Branimir Glavaš je osuđen na 7 godina zatvora, kako očekujete, kako komentirate? Želim naglasiti da ova presuda dolazi, čini mi se, 32 godine nakon počinjenja tog kaznenog djela. 16 godina je trebalo državnom odvjetništvu da podigne prvu optužnicu. Nakon što je bio pravomoćno osuđen, Branimir Glavaš je, ako se sjećate, otišao u Bosnu i Hercegovinu i tamo je navodno odslužio neki veći dio kazne. Kada je Ustavni sud ukinuo odluku i vratio na ponovno suđenje i ponovno pokrenut postupak, dakle evo tek sada dobivamo ponovno nepravomoćnu odluku. Sve to zapravo slika je hrvatskog pravosuđa i sposobnosti da se nosi sa najtežim ratnim zločinima. I ona je loša i pokazuje da nismo bili u stanju adekvatno i dovoljno brzo istražiti i procesuirati ratne zločine bez obzira tko je njihov počinitelj sa koje strane. Također želim reći da je evidentno ova kazna koja je sada izrečena, ona zapravo odgovara, čini mi se, vremenu koje će Branimir Glavaš moći tvrditi kao da je već odslužio tu kaznu, pa je pitanje da li će uopće ići na odsluženje kazne, ali za mene je to poraz pravne države i to je poraz zapravo za sve nas koji smo očekivali neku pravdu, za sve žrtve, i hrvatske žrtve u Domovinskom ratu, civilne, i žrtve koje su bile srpske ili neke druge nacionalnosti. Jer bez pravde, i bez pravde koja je ipak dostižna, 32 godine je zaista previše, ljudi ne mogu osjetiti mir, ne mogu procesuirati gubitak koji su imali i ne možemo imati adekvatan proces pomirenja.